Sada izgledaju bezopasno i nepokretno, ali kad tad ovi roboti mogli bi se pobuniti i napraviti dar mar, ako ne dalje, onda po Osječkom domu tehnike. No do tada ovi učenici osnovnih škola došli su na radionicu robotike naučiti kako od nepokretnog objekta napraviti pokretni. Tata je prijavio, čisto prijavio da imam nešto raditi tijekom ljeta. I što te je zainteresiralo uopće? Kako mi je, mislim, ovo su kao legici, ali za odrasle. I ovo ne se mogu programirati, ali to je to. Primijetili smo kako je na radionici bilo više djevojčica, koje su se taktički grupirale na jednu stranu učionice. Šta radite uopće? Radimo da blicaju svjetla. Na čemu? Programiramo ih na interfejsu. A što ste radili prošli put, ima ste neke sastavili? Svaki dan pola sata sastavljamo i onda pola sata programiramo. Što ti radiš? Možeš mi rastaviti na robota? Prikolice za otvara? Pa da, tako nešto. I što ti radiš? Pa to trebam sastaviti. I onda kad sastaviš, što će s tim biti? Što se događa? Ne znam, ne znam. A što je mora svjetlo što svjetlo ovdje? Pa to smo isprogramirali. Nakon što ovi budući robotičari savladaju modele i svjetla, igraće se sa složenijim stvarima. Sa motorima, sa senzorima, znači radit ćemo robotska kolica koja prate crtu, koja traže lopticu, koja traže put iz labirinta, imamo već pripremljene staze. Posljednje radionice u sklopu ljeta u Domu tehnike održat će se sljedeći tjedan i to na temu letenja dronova, aviona na daljinsko upravljanje i radio amaterizma.